Sretan i blagoslovljen Uskrs želim vam, cijenjeni gledatelji Osječke televizije. Pred nama su nove minute Sportikosa, pa krenimo odmah redom. Proteklih dana nastavljena su prvenstva i još se i nastavljaju prve hrvatske nogometne lige i premijere hrvatske košarkaške lige. Da spomenemo da je Zagrebački Dinamo u prvoj HNL osvojio i teoretski potvrdio novi naslov državnih prvaka, dok je nogometni klub Osijek doživio prvi poraz pod trenerskom palicom Dine Skendera, poraz od rezultatom 0:1 u Puli od domaće Istre. I da spomenemo da nogometaši Osijeka već sutra gostuju u Zagrebačkom Maksimiru. U polufinalu Hrvatskog kupa dočekuje ih u Maksimiru upravo Zagrebački Dinamo. Uz to, košarkaši Vrijednosnica Osijek ponovo su izborili doigravanje i to najbolji plasman u njihovoj klubskoj povijesti. 5. mjesto nakon osnovnog dijela premijer košarkaške lige. U doigravanju Vrijednosnice idu na 4. plasiranu momčad osnovnog dijela, a to je branitelj naslova i posljednjih godina najbolja hrvatska momčad Zagrebačke CDVita. O tome, o nogometu i o košarci bit će u narednim tjednima još puno govora. A mi se okrećemo gimnastici i ja sa zadovoljstvom u našem studiju pozdravljam dvojac iz gimnastičkog društva Osijek Žito. S nama je glavni trener Vladimir Mađarević. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama, gledateljima Osječke televizije. I s nama je mladi hrvatski reprezentativac, također iz gimnastičkog društva Osijek Žito, Aurel Benović. Aurel, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, prednost gospodinu Mađareviću. Za nama je evropsko prvenstvo u Poljskoj i u Ščećinu. Evo, pored uloge dakako glavnog trenera gimnastičkog društva Osijek Žito, vi ste i potpredsjednik Hrvatskog gimnastičkog saveza, ali da kažemo šef struke, predsjednik tehničkih odbora i muške i ženske reprezentacije Hrvatske. Kako ocjenjujete nastup i muške i ženske reprezentacije na netom završenom evropskom prvenstvu u Ščećinu? Srebrna medalja Zagrepčanina Tina Srbića na preči. Pa imajući u vidu da gimnastički sport i nema toliko puno mogućnosti osvajanja medalja, odnosno 6 je disciplina u muškoj gimnastici puta 3 medalje, 18, znači nekakvih odličja, a da Hrvatska evo sad već redovno godinu za godinom participira među najjačima u Europi u osvajanju upravo tih 18 medalja, mogu izraziti ništa drugo nego veliko zadovoljstvo. Imamo nekoliko favorita koji su uvijek tu blizu finala i uvijek su spremni osvojiti medalje i evo uvijek se dogodi da jedan, a ponekad čak i dvojica zaprijete svima onima iz Europe koji su njihova konkurencija. S nama zajedno bore se gimnastičke vele sile, Velika Britanija, bivši cijeli Sovjetski savez, pogotovo Rusija, kao nekakva perjanica gimnastike u Europi i svijetu uopće. A i tu su Velika Francuska, Španjolska, mnogoljudne zemlje koje već imaju tradiciju i godinama iza nas jednostavno iznjedre uvijek jake ekipe i jake gimnastičare. U tako snažnoj konkurenciji uzeti srebro na preči i to sa mladim Zagrepčaninom Tinom Srbićem koji je 22 godine tek na početku svoje karijere je fantastičan uspjeh za hrvatsku gimnastiku. Što više, što je to njegova početak njegove karijere, a zabilježio je takvu jednu stabilnost i takvu sigurnost izvedbe na preči, da evo sada i svjetski prvak iz 2017. 4. u svijetu prošle godine i sada 2. u Europi. Od njega još možemo u sljedećih 10 godina očekivati niz velikih sportskih uspjeha. Pored njega tu su i Filip Ude i Robert Seligman koji nisu se uspjeli domoći ove godine finala i postolja. Robert je završio na 13. mjestu. Jedan i drugi nisu sjajno ušli u start, kako mi kažemo. Nisu odvježbali svoj maksimum, imali su niz sitnih pogrešaka, nisu pali, ali nije to bila izvedba na njihovom maksimalnom nivou. Tako da i rezultat 13. mjesto koji nije tako loš, ali s obzirom na njihov potencijal i ono što se od njih očekivalo, sigurno nije zadovoljavajuć, tako da evo nisu uspjeli u finale i u borbu za medalje, ali evo u svakom slučaju fantastično, jedna medalja za Hrvatsku je odlična stvar. Evo i dogledamo vježbu Roberta Seligmana upravo sa svjetskog kupa od prošle godine iz Osijeka. Da spomenemo da je Robert bio branitelj, da kažemo isto srebra, jer je prošle godine u Glasgowu ostvario svoj i vaš, možemo, vi ste dugogodišnji trener Roberta Seligmana, ne samo glavni trener Osijek Žita, srebro iz Glasgowa, srebro zlatnog sjaja, eto ove godine nije uspio Robert doći do finala, ali svakako je održao taj visok međunarodni nivo, najduže može se reći u toj jakoj konkurenciji konjaša.
Pa Robert Seligman je već jedno 15 godina, možemo reći, u vrhu svjetske i evropske scene na konju s vataljkama, odnosno među desetak najboljih gimnastičara svijeta u toj disciplini gdje je najbolji. I dan danas, ako odvježba svoju vježbu, ja mogu reći evo, optimalno ili malo iznad optimalnog, on je konkurentan za postolje u bilo kojoj sferi, u bilo kojem rangu. Znači, on tamo to nije napravio kako on to može, to je sport, ne može uvijek najbolje sve od sebe dati, ali kad se poklope stvari i kad on to odvježba kako treba, znači on je konkurent za finale i konkurent za medalje i na evropskom i na svjetskom prvenstvu, još uvijek nakon 15 godina. Evo, on je 8 puta finalista svjetskih prvenstava, evropskih 5, nekih 13 velikih finala ima u svojoj karijeri do sada i još uvijek evo, s 33 godine u samom je vrhu i ja bih rekao u zenitu svoje nekakve karijere. Ja kao nekakav njegov trener i stručnjak predviđam da bi baš ove godine, ako mu se to poklopi na svjetskom prvenstvu, u 10. mjesecu mogao i napraviti najbolji rezultat svoje karijere, odnosno ući u finale svjetskog prvenstva i plasirati se na Olimpijske igre Tokio 2020. gdje je onda opet sve moguće. Ako se zvijezde budu posložile malo sreće i uz ono što on može i zna, evo, mogli bi doći i do nekakvog sportskog sna, osvajanje olimpijske medalje, što nam je u biti cilj karijere moje i njegove. Evo, sa tim željama mi se vraćamo u Ščećin, u Poljsku, u Auroren, sa 18 godina. Prvi nastup tvoj na evropskom prvenstvu. Kako si se ti osjećao u toj konkurenciji? Dosad si u juniorskoj kategoriji iskazao veliki potencijal, veliku mentalnu snagu i mogućnosti. Kako si ti zadovoljan? Kako sad ovako na smirenih, hladnih dojmova gledaš na nastup na evropskom prvenstvu u Poljskoj? Pa evo, bilo mi je iznimno drago nastupati među takvom gimnastičkom elitom. Sa nastupom i nisam baš nešto pretjerano zadovoljan. Bio sam spreman, ali kada sam došao na natjecanje, sve što sam govorio da sam flegma, ispostavilo se da nije. Evo, krenio sam vježbu odlično, ali u četvrtoj dijagonali, ne znam, nekako me trema uhvatila, noge su počele klecati i nije bilo to do kraja. Kakva je bila konkurencija na parteru? Pa konkurencija na parteru je bila iznimno jaka. Tu su naravno opet došli i Artem Dolgopjat, svjetski prvak, i Aleksandar Šatilov i ostala gimnastička elita, i nije se uopće bilo ni malo lagano boriti s njima. Ali eto, ja sam dao sve od sebe. Imat ću novu priliku sljedeće godine i vidjet ćemo. Ali do sada si, evo, gledamo, pretprošle godine je bio tvoj, da kažemo, revijalni uvodni nastup pred domaćom publikom na svjetskom kupu u Osijeku. Kakva je tvoja vježba, koja ti je startna ocjena i što planiraš u nastavku sezone? Pa evo, sada na europskom prvenstvu sam radio, ajmo reći, svoju najtežu vježbu sa početnom ocjenom 16.1. U rezervi imam još jednu jaču vježbu sa početnom ocjenom 16.3. Ali evo, na kontrolnom treningu prije odlaska u Ščećin sam radio početnu ocjenu vježbe 15.7 i s njom sam se kvalificirao. I evo, sada mi je plan za dalje raditi tu najtežu vježbu 6.3 i evo, kvalificirati se za Osijek i odraditi u Osijeku najbolje što mogu, ući u finale i biti u borbi za medalju. Gospodin Mađarević, evo, najbolji uvod za novo 11. izdanje svjetskog gimnastičkog kupa. Dobro u Osijeku u svibnju. Kada, koliko zemalja ponovo, možemo slobodno reći, bez ustezanja, okolišanja, najbolje organiziran, najposjećeniji svjetski kup u seriji ovogodišnjoj? Evo, ja stalno spominjem, mi imamo neku, recimo, komparativnu prednost. U nekim trenucima smo mislili da nam je to mana, što dolazimo iz male zemlje, pa se nerijetko u nekakvim ulogama preklapamo, pa ja kao i trener i kao vođa delegacije na sva ostala natjecanja. Evo, direktor natjecanja svjetskog kupa. Direktor natjecanja, u biti zbog manjka kadrova. Obično je to s ovoga slučaj u malim zemljama i u malim savezima kao što naš. Pa onda i treneri su i ovaj rukovodeći kadar i često i opinion i decision makeri. Evo, to je baš u našem slučaju, pa je to sad u ovom slučaju prednost, jer ja kao sportski djelatnik, kao trener i kao učesnik drugih svjetskih kupova, zajedno sa svojim gimnastičarima primjećujem sve ono što tamo ne valja i što nije dobro. A evo, svake godine posjećujemo gotovo sva svjetska prvenstva i svjetske kupove, evropska prvenstva sa Robertom, evo sad i sa Aurelom i s Tomislavom Markovićem unazad zadnjih 20 godina. I u biti sve ono što smo vidjeli da nama ne odgovara negdje dalje, mi u Osijeku upravo pokušavamo to popraviti. Pa sve što je vezano uz prijevoze, samu dvoranu, prehranu sportaša, banket, zabavu, dodatne sadržaje i sve ono što nam negdje nije dobro, mi to sve ovdje mijenjamo.
i u biti unosimo nekakvu svježinu i novinu u taj gimnastički sport naš i u gimnastička natjecanja, pa je upravo to i rezultat da Osijek posjete najveći broj zemalja, jedan od najposjećenijih etapa svjetskog kupa u svijetu. I recimo što se tiče Osijeka, Slavonije i Hrvatske, znači u gimnastičkom svijetu to je već davno prepoznato i svi znaju gdje je i Hrvatska i gdje je Osijek. Nema, ja mislim, gimnastičara iz svijeta da ne zna o Osijeku ništa, jer unazad evo, tih 11 godina, sad već 10, 11 organiziramo, tu je prošlo na tisuće sportaša iz cijeloga svijeta. Ove godine imamo rekordan broj prijavljenih zemalja, svake godine vićemo rekordan, pa više ono... Ljudi nisu ni svjesni šta to sve znači. Znači 39 zemalja iz cijeloga svijeta. Tu je stvarno i Južna Amerika i Azija i Hong Kong, Vijetnam, Kolumbija, oko 400 djelatnika sportskih i preko 200 sportaša iz cijeloga svijeta. Da početimo samo termin održavanja. 22. do 26.5. Odnosno dani finala za publiku su 25. subota i 26. nedjelja. U subotu će... Subotu će finale početi u 16 sati, a u nedjelju u 15 sati u dvorani Gradski vrt. Slika ide u direktnom prijenosu na Hrvatskoj televiziji, a i otkupljuje signal preko agencije Lažerde Sport cijeli svijet. Znači, slika iz Osijeka, iz Hrvatske, u cijeli svijet ide i ove godine. Prošle godine uveli smo jedan novi sadržaj zabavnog karaktera, javno izvlačenje brojeva finalista. Nešto po uzoru na Snježnu kraljicu i Trg bana Jelačića, izvlačenje startnih brojeva u skijanju. Mi smo to napravili u parku Kralja Petra Krešimira IV. Ispred novoobnovljenog Sokolskog doma. Ove godine, na tragu toga od prošle, isto imamo dva dana zabavnih aktivnosti. To je 24.5. u petak. I u subotu organiziramo dva dana koncerata besplatnih za sve naše sugrađane, gdje će se moći podružiti sa sportašima iz cijeloga svijeta. I za te sportaše iz cijeloga svijeta isto tako organiziramo javno izvlačenje brojeva finalista uz Gastro Wine and Music Festival u parku Kralja Petra Krešimira. Znači, prvi dan je Neno Belan, drugi dan je Massimo Savić. I ja mislim da će biti fantastični to jedan show u parku koji je prošle godine imao jako dobar, jako dobro prihvaćen od građana naše regije cijele, ne samo Osijeka, nego i puno šire. Evo, mi ćemo još imati vremena i prostora razgovarati o svjetskom kupu. Samo za kraj ovog gimnastičkog bloka, Aruel, za tom su dva svjetska kupa upravo u Osijeku i u Dohi. Što očekuješ na ovom 11. izdanju svjetskog kupa u Osijeku, evo, u posljednjem tjednu, u vikendu svibnja? Pa evo, sada kako sam se vratio sa europskog prvenstva iz Čečina, sljedeći trening sam išao odmah kad smo se vratili s puta odraditi vježbu. Međutim, u prvom skoku sam ozlijedio nogu, tako da ne znam, hoću se stići pripremiti za svjetski kup u Osijeku. Ja ću se potruditi, dat ću sve od sebe i bio bi presretan kad bi nastupao u Osijeku. Ipak je to jedan poseban doživljaj za mene. Potrudit ću se pripremiti i vidit ćemo. A što se tiče Dohe i Osijeka od prošle godine, žao mi je samo što mi je tako za par desetinki izmaklo finale u Osijeku i u Dohi. Biće još tih finala, bit će razgovora o svjetskom kupu u Osijeku. Evo, s tim željama ja se zahvaljujem na gostovanju. Hvala vam. Hvala. Evo, cijenim gledatelji, to je bilo sve o gimnastici. Mi ćemo u nastavku emisije govoriti o sportskoj rekreaciji, pa evo, sačekajte i pogledajte i taj prilog. Dobar dan, ja sam Janica Kosović i dobro večer, dobro jutro. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Ja sam Tim Srbić, aktualni svjetski prvak na preči i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije i budite vjerni pratitelj emisije Sportikos. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Bog pozdrav gledateljima Osječke televizije.
Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Dobar dan i pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke TV. Ja sam Marin Šipić, igrač Hrvatske rukometne reprezentacije i pozdravljam sve gledatelje Osječke televizije. Ja sam Domagoj Dunjak, kapetan Hrvatske rukometne reprezentacije. Lijepi pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Cijenim gledatelji Osječke televizije, evo kao što sam najavio, prelazimo na sportsku rekreaciju i zato u našem studiju pozdravljam dvojac koji su stručni za to sportsko rekreativno polje. S nama je Božana Galac, voditeljica programa Zdravko je krenuo i s nama je Zoran Pupovac iz Gradskog saveza sportsku rekreaciju Sport za sve. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Evo, dame imaju prednost i pri ovom slučaju. Božana, u kratkim crtama podsjetite što je to Zdravko projekt i kada je počeo i što se je sadržava. Davnih 70-ih je krenuo taj projekt Zdravko je krenuo, a prije svega s tim projektom potičemo građane grada Osijeka na sport i rekreaciju. S tim organiziramo 12 besplatnih sportsko-rekreacijskih aktivnosti, to jest jedna je mjesečna aktivnost. Cilj nam je prije svega potaknuti ih na sportsko-rekreacijske aktivnosti s obzirom na današnji način života. Pretežno ljudi sjede, zatvaraju se svoja četiri zida, a mi želimo potaknuti na kretanje kako bi izbjegli nekakve dodatne neželjene naravno bolesti, a i prije svega da učine nešto za svoje zdravlje. Kako sam prethodno navela, jedna aktivnost mjesečno ide. A što je za nama ove godine 2019? Pa evo, za sad smo imali tri aktivnosti. Novogodišnja utorka, nakon toga smo u veljači imali dan otvorenih vrata, dane zapravo otvorenih vrata u fitness centrima. Nakon toga smo imali vodenu avanturu na gradskim bazenima. Sad nam ovaj tjedan slijedi utorka Julije Knifer. Naravno, imamo do kraja godine svaki mjesec jednu aktivnost za sve građane. Dakle, neovisno njihovoj dobi, spolu ili fizičkoj spremi. Stoga ne postoji razlog da neko ne dođe na jednu od naših aktivnosti. Tako je, Zorane, recite nam vi nešto o ovoj utrci koja je na programu, evo vikend koji je pred nama. Recite kada, gdje i kako pozivate i koje sve generacije tih trkača da se uključe u ovu utrku, malo i njenoj, da kažem, povijesti i genezi od kada je počela. Da. Ovo će biti četvrta memorialna utrka Julije Knifer, svoju čast najpoznatijeg osječkog slikara svjetski poznatog Julija Knifera. Akademija za umjetnost i kulturu u Osijeku je pokrenula taj dan Julija Knifera, koji znači cijeli tjedan se sastoji od koncerata, priredbi, kazališnih predstava, izložbi. Između ostaloga, možda je manje poznato da je naš Osječanin Julija Knifer volio i sport. U tu čast mi Juliju Kniferu organiziramo jednu utrku koja ide po ulicama našeg grada i tu trasu smo zamislili tako da oponaša meandriranje rijeke u nizini, ono što je cijeli svoj umjetnički život Julije Knifer i slikao, tako da ćemo krenuti, mogu odmah reći, start utrke je na desnoj obali rijeke Drave kod Pješačkog mosta. Trkači trebaju, znači, pretrčati Pješački most desno prema sportsko-rekreacionom centru Copacabana. Lijevom obalom Drave. Da, lijevom obalom Drave do cestovnog mosta. Tu se popnu, siđu s cestovnog mosta opet na desnu obalu Drave, pored, znači promenadom pored Bastiona i veslačkog kluba Iktus. Zatim trasa ide lijevo u Perivoj kralja Tomislava, kroz sami Perivoj, pored teniskih terena do Evropske avenije. Tu se skreće lijevo prema tvrđi, opet Evropskom avenijom, do semafora za pješake. Tu se pretrči cesta, tu imamo kao osiguranje naravno našu policiju. Pored srednjoškolskog igrališta i pored studentskog centra, između je prolaz Eurodoma i studentskog centra gdje je i cilj. I otprilike ta trasa je nešto preko 4000 metara. To je sve za one ljubitelje trčanja koje se dosta razvilo u zadnjih 10-15 godina. Imamo razne udruge trčanja, tako da smo i njih pozvali.
utrka što se toga tiče je organizirana za sve. Ove godine smo prvi put i organizirali start za nešto mlađe. Ona će biti iz sredine ove trase, znači u Perivoju Kralja Tomislava kod teniskih terena. Tako isti nastavit će ovim putem. Start za sve trkače će biti točno u 10 sati u subotu 27. travnja. Nadam se da će biti dobro vrijeme, barem tako prognoze za sada. Da će proći ova naoblaka koja stiže sutra. Da, koje se najavljuje. I tako da ćemo uključiti i najmlađe, jer sportska rekreacija nije samo, kao što mnogi misle, za one koji su zaposleni i koji su se prestali baviti aktivno sportom. Sportska rekreacija je i za vrtićarce, školarce, studente, zaposlene i za umirovljenike, znači za sve dobne skupine, samo trebaju doći i javiti se. Evo, Božana, što je još na, da kažemo, repertuaru ove godine nakon ove utrke u subotu, kao što je rekao gospodin Zoran, što još, evo, taj projekt, program Zdravko je krenio, što u narednim mjesecima pred nama se još, koji sportovi će se upražnjavati za Osječane i Osječanke svih generacija? Znači, prije svega to su sportske rekreacije, a ja vam neću otkriti, nego ću vam dati jednu knjižicu koju također smo pripremili za sve naše Zdravkove rekreativce, gdje se mogu informirati o svim aktivnostima koje slijede kroz iduće mjesece do kraja ove godine. Osim toga, radimo i prezentacijski plan tih aktivnosti na društvenim mrežama, na Facebooku i Instagramu Sport za sve Osijek. Naravno, osobe koje nemaju društvene stranice, to jest profile, mogu biti informirani putem naše službene web stranice. Stavljamo na frekventivna mjesta naše plakate, primjera Bolnički centar Osijeku ili Dom zdravlja Osijek, te naravno putem lokalnih medija. Da, između ostalog. Tako da imamo dodatne nagradne programe. Svaki mjesec imamo dodatni nagradni program, a ovaj princip kod rekreacijske kartice je jedna aktivnost, jedan žig. S time mi vodimo i evidenciju o sudjelovanju naših zdravkovih rekreativaca. Minimalno 6 žigića trebaju skupiti rekreativci naši, između ostalog i vi, kako biste ušli u izvlačenje za glavnu nagradnu igru, a to je da postanete super Zdravko ili neka gospođa koja će postati super Zdravka. To su vrijedne sportsko-rekreacijske nagrade. Super Zdravko dobiva aranžman za 2 osobe na Hrvatskom festivalu sportske rekreacije u Zatonu 2020. godine, a Super Zdravka susret, to jest ožujski susret žena. Evo, gospodine Pupovac, samo za kraj da podsjetimo kada i gdje da se jave u subotu. Startio, rekli ste, u 10 sati. Da. Sve generacije Osječana, Osječanki i gostiju našeg grada, kada, gdje da se jave. I točno, samo da spomenemo da je Gradski savez za sportsku rekreaciju, Sport za sve, jedan od najmasovnijih, najaktivnijih, ako ne i najaktivniji u cijeloj Hrvatskoj ovakvoga sportsko-rekreacijskog tipa. Točno, da. Između toga što ste spomenuli, mi smo i referentni centar, dobili smo i pehar i priznanje za to od Hrvatskog saveza za sportsku rekreaciju. Sport za sve, to je bilo za boćanje, mali nogomet, stolni tenis, kuglanje, tako da mi dalje sprovodimo te rekreacijske aktivnosti. A što se tiče utrke, prijave su u subotu ujutro od 9, naravno na desnoj obali rijeke Drave kod Pješačkog mosta. Biće štandovi gdje će se ljudi moći ispisati startni listić s imenom, prezimenom, fakultetom, ustanovom ili poduzećem za kojeg nastupaju, koje predstavljaju svoje godište. I ono što je bitno, evo što isto je vrijedno naglasiti, svaki sudionik će dobiti majicu Četvrti dani Julija Knifera. Ja sam vidio da je rješenje baš onako umjetnički napravljeno. Znači, Akademija za umjetnost i kulturu, a UKOS Osijek je nositelj organizacije. Mi smo se ove godine pridružili da bi tehnički podigli na viši nivo tu utrku. Gradski savez za sportsku rekreaciju, Sport za sve. Tako da povezivamo sve. Za sve je prijava, još jedan put, znači na desnoj strani obale Drave kod Pješačkog mosta, a onda će najmlađi, to jest djeca osnovne i srednje škole, eventualno vrtićarci, krenuti u Perivoje Kralja Tomislava. Dakle, siguran sam da će i ta akcija kao i cijeli program Zdravko je krenuo uspjeti. Evo, s tim željama ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Hvala vam. Molim.
Evo, poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Zahvaljujem za vašu pozornost i zakazujem novi susret sportski na sportskom terenu u novom Sportikosu sljedeći ponedjeljak od 18 sati i 30 minuta. Hvala još jednom, doviđenja i ostanite uz program Osječke televizije.